Evo nas u drugoj godini emitiranja Informera u 55. emisiji. Počinjemo škakljivom temom, rad nedjeljom. Poteže se u ciklusima redovito svakih nekoliko godina. Evo nas opet usred te teme, dijelom i zato što se nalazimo usred demografske katastrofe. Svaki put zapnemo u istoj socijalnoj priči, u kojoj većina prestane spominjati ključni problem, kontrolu poslodavaca koji rade 7. dan. U Informeru se bavimo ekonomijom, pa pokušavamo dokučiti samo jednu stvar. Ima li ekonomskog rezona za rad nedjeljom? Martina Marčinko. Ko ne voli biti slobodan nedjeljom i uživati u neradnom danu? Lista zanimanja koja nemaju slobodne vikende ni praznike ne počinje niti završava s trgovinom, no sve bitke oko rada nedjeljom vode se isključivo u zoni trgovine. Mišljenja su polarizirana, sredine nema, iako nam se stil života potpuno promijenio. Danas moderni način života u biti je doveo kupce vikendom u trgovačke centre. Naravno, zbog toga jer vi danas radite do 5-6 sati, vi danas ne možete obaviti svoje potrebe obići trgovine kad dođete doma u 6 sati, 7 sati, imate i djecu o kojoj se treba brinuti. Brojčani pokazatelji daju najrealniju sliku. U odnosu na prosječan promet u tjednu, subota nosi 65% veći promet, a nedjelja 35%. Ja govorim u ime nekoga tko vodi trgovačku tvrtku i naravno mi vidimo dobre rezultate od rada nedjeljom. Vidimo da je u trgovini to isplativo jer da nije ne bi trgovci to radili. Naravno, nisu svi zagovornici rada nedjeljom. Evo što kaže Vox Populi. Sve te gospođe koje rade imaju obitelji, bilo bi u redu da je slobodno, znači nedjelja za obitelj. Ako radnici žele raditi nedjeljom, ne vidim zašto ne bi trebali, samo ih poslodavci ne trebaju tjerati na to. Meni se to ne sviđa zato što imam i dijete i muža i htjela bi biti s njima jer muž ne radi vikende i bilo bi najsretnije da se ne rade, da. Za bi bilo da ljudi koji rade imaju svoju slobodnu nedjelju i provedu je sa obitelji, a protiv opet turizam i sve to, tako da evo, ne znam, neutralna sam. Hrvatska je turistička zemlja, no turistički razvoj više ne nosi samo Jadran, sve više to su i gradovi i unutrašnjosti. Naši turisti, nažalost, nemaju što raditi za kišnih dana nego posjetiti trgovačke centre. Smatram da za hrvatsko gospodarstvo je, pogotovo zato što ovisi izrazito o turizmu, koji čak i zauzima sve veći i veći udio u domaćem bruto proizvodu, očito je da bi ukidanje rada nedjeljom, inače ograničenje rada, bilo velika opasnost za domaći bruto proizvod. Inozemni primjeri su različiti. Njemačka i Austrija ne rade nedjeljom, dok s druge strane neke katoličke zemlje poput Italije i Poljske rade. Doduše, u Italiji je neradni ponedjeljak, a Austrija i Njemačka ozbiljno raspravljaju o uvođenju radne nedjelje. Radni im je dan u tjednu već nekoliko godina duži. Rad nedjeljom plaćen je 35% više, rad praznikom plaćen je 50% više i svakom tko je u radnom odnosu osiguran je tjedni odmor. Tome što se sad spominje da trgovci rade za 3300 kuna, ja mogu odgovorno reći da prosječna plaća u trgovačkim centrima, u shopping centrima, zaposlenika u trgovinama je preko 5000 kuna. Hrvatska je u proteklih 10 godina privukla najviše investicija upravo u trgovinu. To je Hrvatsku u dijelu razvoja trgovine stavilo u djelomično ravnopravan položaj u odnosu na mnogo jača gospodarstva. Kupcima je ta mogućnost donijela veći izbor ponude i snižavanje cijena. Radna nedjelja bila je i bit će veliki magnet za ulaganja. Ako mi sada idemo slijepo, populistički, ukidati rad nedjeljom, iz aspekata da vjerujemo da ćemo s time pomoći demografsku obnovu. Demografsku obnovu ćemo sigurno bolje pomoći ako adekvatno se svi založimo da radnici u trgovini budu bolje plaćeni za rad nedjeljom. Malo tko spominje ključni argument. Razvijene zemlje poput Austrije ili Njemačke višestruko su jača gospodarstva, čija ulaganja i ukupni rast ne ovise o nedjeljama. Ako za trgovinu želimo slobodnu nedjelju, onda bi nam kao biračima trebalo biti jasno da se bitka za nju dobiva isključivo jačanjem proizvodnje, izvoza, ukupne ekonomije. Trenutno smo na začelju Europe.